Poštovani gledatelji, dobrodošli. Počinje Dnevnik. Evo što izdvajamo. Mladi srednji poduzetnici su najvitalnije gospodarsko tkivo, zapošljavaju 2/3 radne snage i stvaraju 52% BDP-a. Kako mogu unaprijediti posao, savjetovano u Osijeku na konferenciji poslovnog Dnevnika. Vukovarci žele da se ususret policijskom brisanju lažno prijavljenih građana riješi misterij broja Vukovaraca. Prema dvije različite evidencije, Vukovar ne zna imali 42 ili 28 tisuća. Do kraja tjedna bit će gotovi radovi na Biljskoj cesti, poslije tog počinju u Hebrangovoj i Branimirovoj ulici. Mali i srednji poduzetnici zadnjih godina često se ističu kao segment gospodarstva od kojeg se očekuje puno kad je u pitanju izlazak iz krize. I doista, ovi poduzetnici i jesu najaktivniji u hrvatskom društvu, bore se za opstanak svojih tvrtki i radnih mjesta na sve moguće načine. O tome svjedoči i podatak da 2/3 zaposlenih dolazi iz ovoga segmenta, ali isto tako i više od 52% BDP-a. Kako unaprijediti svoje poslovanje mogli su saznati na konferenciji koju je u Osijeku organizirao Poslovni Dnevnik pod nazivom Poslovni uzlet kontinentalne Hrvatske. U vrijeme teške gospodarske situacije, kada gotovo svakodnevno slušamo o povećanju broja nezaposlenih osoba, vijesti o uspješnim tvrtkama koje šire posao i zapošljavaju nove radnike postale su prava rijetkost. No ipak ima i takvih tvrtki, a one uglavnom dolaze iz segmenta malog i srednjeg poduzetništva. Najdinamičniji, najfleksibilniji dio hrvatskog gospodarstva koji čine zapravo 2/3 uposlenih u Hrvatskoj je u tom segmentu. Više od 52% hrvatskog BDP-a dolazi iz segmenta malog gospodarstva. Jedan od njih jest i Mario Biščan iz Beloga Manastira, koji je posao proizvodnje čeličnih naplataka započeo 2002. godine. Počeli smo sa 9 zaposlenika, sad smo na 200, širimo se dalje, doćemo na godinu do 300, nove tehnologije uvodimo. Evo, nama krize nema. Izvoz je ono što ovo malo poduzeće čini uspješnim. Izvoz je čak 94% proizvedenog. Tajna uspjeha je u biti da ne treba se bojati, znači ne treba imati kompleks manje vrijednosti i treba naći svoju poziciju. Znači mi smo poziciju našli između istoka i zapada, znači na istok Kina, znači jeftina proizvodnja, jeftina roba, ali upitne kvalitete sa dugim rokovima isporuke, zapad, high-tech tehnologije, ali ne fleksibilno i mi smo sad negdje u sredini. Uz neminovne rezove kada je u pitanju administrativna politika koji će osigurati ulazak stranih investitora, kao značajan čimbenik izlaska iz krize i predsjednik Republike Ivo Josipović istaknuo je izvoz. Rast izvoza, pokrivenost uvoza izvozom, rast udjela malih i srednjih poduzeća u GDP-u i zapošljavanju, rast potrošnje izazvan smanjenom poreznom opterećenjem i još druge mjere od kojih evo neke vidimo da se i danas pokušavaju implementirati. Ovi indikatori bilježe u nas u posljednje vrijeme poboljšanje. Najviše rastao izvoz roba na tržišta članica Europske unije, veći je nego lani 15,7% i činio je 81,3% ukupnog povećanja izvoza. Znatno je za 14,1% povećan i izvoz u zemlje CEFTE. Iako se mali i srednji poduzetnici ne mogu oslanjati isključivo na potpore države i ministarstva, za unaprjeđenje poslovanja novac svakako dobro dođe. Činjenica je da sve ono što je ministarstvo poduzetništva i obrta i Vlada Republike Hrvatske evo u zadnje nepune 3 godine ulagala u malo gospodarstvo, to je negdje samo kroz sustav bespovratnih potpora, negdje preko 2 milijarde kuna, što je zapravo dvostruko više nego što je u malo gospodarstvo bilo ulagano u onom razdoblju 2004. i 2011. Uz novčane poticaje, jedna od najbitnijih stavki uspjeha jest i edukacija. Upravo taj dio kroz današnju konferenciju Poslovni uzlet kontinentalne Hrvatske omogućuje im je Poslovni Dnevnik. Kako voditi, optimizirati poslovanje, kako optimalno voditi poslovanje racionalno, kako se oglašavati putem internetskih alata, besplatno promovirati vlastite proizvode, sve u konačnici s ciljem nekakvim kako biti konkurentniji na tržištu. Dakle, to su neka stručna znanja koja mali poduzetnici nemaju vremena i nemaju se mogućnosti posvetiti. Mi omogućavamo to uz pomoć partnera i suorganizatora besplatne edukacije. One su korisne jer se dosta prijavilo 3500 polaznika, čak i preko tog broja. Da je ulaganje u znanje izuzetno bitno za uzlet bilo koje vrste, a posebice poslovni, složio se i osječki gradonačelnik Ivan Vrkić, povukavši paralelu sa europskim poduzetnicima. Čini mi se da ovakvim prigodama uvijek treba naglašavati da uspješna europska gospodarstva svoj zavidan rast i svekoliki napredak duguju upravo malom i srednjem poduzetništvu, obrtima i obiteljskim poljoprivrednim gospodarstvima. Grad Osijek sustavno donosi poticajne mjere i različite olakšice,
nastojeći osigurati što povoljnije uvjete za poslovanje i privlačenje ulagača. Osijek u svakoj prilici, kao veliki hrvatski grad, preuzima i regionalnu odgovornost glede otvaranja perspektiva na hrvatskom istoku. Bila je ovo peta konferencija poslovnog dnevnika, uskoro će biti održana i ona finalna na kojoj će biti proglašeni najuspješniji mali i srednji poduzetnici na nacionalnoj razini. Predstavnici gradske uprave Unikoma obišli su danas radove na obnovi Biljske ceste. I dok će ti radovi vrijedni skoro 1 milijun kuna biti gotovi do kraja tjedna, idući su već u najave i to u Hebrangovoj i Branimirovoj ulici. Valjak na cesti znak je ne samo radova, nego i toga da su oni u završnoj fazi, a upravo je to slučaj s aktualnim radovima asfaltiranja Biljske ceste, koji će do kraja tjedna biti gotovi. Kako se odvijaju, provjerili su predstavnici gradske uprave i Unikoma na licu mjesta i mogli samo zaključiti da ide sve po planu. Privodimo kraju radove na Biljskoj cesti od kućnog broja 2 do 24. Ovo je bio zahtjev građana koji je prije dosta vremena već izložen i dosta dugo je trajalo do realizacije ovog projekta. Ponosni smo što smo uspješno izveli ovu dionicu 300 metara dužine u širini 5 metara sa dvostrano rubnjacima. Vrijednost ovih radova, kada ukalkuliramo i radove na oborinskoj odvodnji i slivnike, je 900 tisuća kuna. S ovim je ostvarena primjerena komunikacija stanovnika i ovog dijela grada s ostatkom Osijeka. Novac se za takve stvari mora pronaći, ali i racionalno raspoređivati. Naša pozicija je da mi iz sredstava rekonstrukcije nerazvrstanih cesta pokušavamo zadovoljiti probleme sugrađana u raznim dijelovima grada. Vi dobro znate da smo mi izvodili radove i u Rokovoj, i u Zvonimirovoj, i u Zagrebačkoj, i u Višnjevcu, i u Josipovcu, u Brijestu, da smo nedavno bili u Donjem gradu, tako da pokušavamo s ovim sredstvima maksimalno racionalno raspolagati i zadovoljiti potrebe građana u raznim dijelovima grada. A dok se u jednom dijelu Osijeka radovi polako završavaju, u drugim dijelovima tek će započeti. Danas smo na polaganju završnog sloja i do kraja tjedna će sve biti gotovo. Ono nakon toga što je najbitnije gdje se selimo, to je Hebrangova i Branimirova ulica. Eto, to ćemo započeti idući tjedan. Nakon što je u Hrvatsku od 2009. do 2013. uvezeno šljunka i pijeska u vrijednosti 500 milijuna kuna, vlada je u saborsku proceduru uputila prijedlog izmjena Zakona o vodama. Do tada zakon nije dopuštao eksploataciju šljunka i pijeska iz hrvatskih rijeka, iako su korita bila sve uža i pliča. Iako je Zakon o vodama te 2013. izmijenjen i dopušta eksploataciju uz izradu studije utjecaja na okoliš, birokracija je umiješala svoje prste, što je dovelo do privremenog zatvaranja luke Osijek. Stav o tome iznijeli su danas u Osječkom HDZ-u. Nekoć glavna hrvatska pretovarna luka na rijeci Dravi, a danas sunčalište za riječne galebove. Budućnost luke Osijek ovih je dana postala još neizvjesnija, jer luka se, barem privremeno, zatvara za promet. Glas protiv takvog postupanja digao je osječki ogranak HDZ-a. Po mojoj procjeni sad imamo oko 1,5 milijuna kubika pijeska u lučkom akvatoriju, što je naravno dovelo do toga da je inspekcija za sigurnost plovidbe zatvorila luku Osijek za plovidbu. Prosto čovjek ne vjeruje, luka od međunarodnog značaja. Sve bi se riješilo izgradnjom pregrade na ulazu u luku, tvrdi Šimić, ali taj zahvat iz nekog razloga do današnjeg dana nije učinjen. Iako se pijesak nakon izmjena Zakona o vodama može eksploatirati, birokracija je velika kočnica, pa preostaje jedno, a ujedno i najneisplativije rješenje. To da se pijesak koji se izvadi ne baca na obalu, nego se stavlja u barže i voze se nizvodno na 10 km, onda se ponovo baca u tok rijeke, a stvar je vrlo jednostavna. Pijesak koji se izvadi treba izvođačima radova, dakle onima koji vade taj pijesak sa svojim strojima, treba im taj pijesak dati kao naknada za izvedene radove. No ni od tih radova neće biti ništa, nastavlja Šimić, jer vlada je stopirala 3 HDZ-ova projekta u luci Osijek vrijedna ukupno 1 milijardu kuna, iako je za 2 već ishođena građevinska dozvola. Još jedan dokaz da je nebriga ove hrvatske vlade prema Slavoniji velika i da citiram i premijera Milanovića koji je rekao: ako te Slavonija zaboravim, neka mi se osuši ruka. Ja ne želim da se njemu osuši ruka, nego već napominjem, neka smijeni nesposobnog ministra Hajdaša Dončića. Luka Osijek bit će zatvorena za promet sve dok Agencija za vodne puteve ne očisti akvatori, a sve do tada oko 70 radnika Luke Tranzit, inače koncesionara, neće imati mirne snove, zaključuju HDZ-u.
U nastavku iz Vukovara, na sjednici Vukovarskog gradskog vijeća potaknuto je pitanje o tome koliko zapravo Vukovar ima stanovnika. Naime, po policijskoj evidenciji ima ih 42 tisuće, a po službenom popisu njih oko 28 tisuća. S obzirom da je najavljeno kako će policija u cijeloj Hrvatskoj brisati 500 tisuća lažno prijavljenih građana iz evidencija, u Vukovaru smatraju kako je ovo trenutak idealan da se konačno naprave pravi popisi. Koliko u Vukovaru živi stanovnika? Jednostavno pitanje, ali odgovor u slučaju Vukovara krajnje zamršen. Po podacima MUP-a je 42 tisuće stanovnika, po službenom popisu njih oko 28 tisuća, dok je birača čak 5 tisuća više od broja popisanih stanovnika. Grad Vukovar, unatoč našim apelima, pa i konstruktivnim prijedlozima, davali smo i prijedloge kako to u 7 dana riješiti, jednostavno nije učinjeno ništa, što samo govori da je Vladi u Zagrebu do Vukovara stalo toliko koliko treba da politički stekne određene bodove, a za realan život, život utemeljen na istini, na konkretnim i istinitim podacima, na zdravim temeljima, da je zapravo za to nije briga. Konačan broj stanovnika pomogao bi u konačnom rješavanju stambene problematike u Vukovaru. Na 5500 stambenih jedinica ide 2800 zahtjeva, no s druge strane niz je neriješenih privatizacijskih procesa, no i praznih kuća i stanova. Činjenica da u gradu imamo svaku drugu praznu kuću, 2000 i kusur stanova koji nisu zauzeti, da li je cijenu nekretnina posljedično tim praznim stanovima i ovakvoj situaciji na tržištu jako znači diskutabilno, odnosno dvojbeno, da li se isplati ulagati u novu stanogradnju. Jedno od vijećničkih pitanja odnosilo se na neiskorišten potencijal Eko-etno centra Adica, te trenutnu situaciju gdje zakupac radnicima duguje plaće, a gradu duguje najamninu. Sad će biti potrebno izvršiti nekakve investicije dodatne, tko će drugi opet nego grad u preparaciju krova. Nažalost, taj isti poduzetnik nas veže sa, po meni, onom do kraja diskutabilnom i čudnom odlukom o davanju u koncesiju nekakvog šireg područja gdje su planirane nekakve bajkovite priče o 1400 ležaja visoke kategorije, gdje je dana koncesija na 99 godina, gdje se grad Vukovar odlukom ovog vijeća upustio u nekakve avanture. Na aktualnom satu većina vijećničkih pitanja odnosila se na lošu gospodarsku sliku u gradu, a gradonačelnik Vukovara Ivan Penava odgovorio je kako je svjestan sporosti pomaka na bolje, no i kako je već sada potrebno poduzeti mjere kako bi se potaknule investicije koje će primjerice za 2 godine dovesti do otvaranja većeg broja radnih mjesta. Penava smatra kako na razvoju gospodarstva trebaju raditi svi skupa. Tu nam treba biti fokus svima. Ja sam uputio i pismo na klubove stranaka koje participiraju u gradskom vijeću da se jave vezano za idući proračun, a i za svaku i dobru ideju koju imaju u tom smislu. Neka slobodno, ja sam otvoren za prijedloge, pa ako imamo skupa možda bolje ideje od te i tog plana. Optužen od strane SDP-ove vijećnice Biljane Gača da širi defetizam jer stalno ističe koliko je loša situacija u gradu, Penava je zauzeo oštar stav kako ne treba širiti lažnu nadu, no i da poduzetnici u Vukovaru mogu vidjeti novo mjesto za ulaganje kao što su to ranije vidjeli u primjerice Kini. Gospodarstvenik kad promišlja, kad razmišlja o čem vodi računa, vodi računa o svojim troškovima i o svom povratu uloženog. To je ono što ga zanima. I naravno da ga u tom smislu zanima da što prije dođe do povrata njegove investicije, odnosno da ima što manje troškove poslovanja u određenoj državi. Penava se pritom referirao i na niz EU zemalja koje svoje poslovanje ponovno vraćaju iz Kine u zemlje EU u njihovom okruženju. U nastavku idemo u Baranju. Svečanom sjednicom gradskog vijeća obilježen je dan grada Belog Manastira te spomendan Svetoga Martina, zaštitnika jedinog baranjskog grada. Svečanoj sjednici gradskog vijeća uz predsjednika Republike Ivu Josipovića nazočili su predstavnici gradova prijatelja iz Hrvatske, Mađarske i Srbije, te brojni predstavnici društvenog, gospodarskog, kulturnog i vjerskog života Osječko-baranjske županije. Proslava dana grada Belog Manastira prilika je za sumiranje rezultata u proteklom jednogodišnjem razdoblju. Pored čestitki koje bi ja isto tako uputio mojim sugrađanima, mještanima prigradskih naselja, Šumarine, Šećerane, Branje Vrha, poručio bih da ipak se nešto kreće ulaskom Hrvatske, pa tako i našeg grada u Europsku uniju.
počelo se sa povlačenjem sredstava iz europskih fondova, fondova nadležnih ministarstva koje također se napajaju tim izvorima. Samostalni ili partnerski projekti su financirani iz domaćih i EU fondova, glavni su pokretači mogućeg gospodarskog oporavka Belog Manastira. Uz pomoć Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost dobili smo gotovo 10 milijuna kuna ove godine. I što se tiče segmenta zaštite okoliša, ali isto tako što se tiče segmenta energetske učinkovitosti. Upravo smo završili projekt šećeranskog uređenja Šećeranskog jezera, znači novi kilometri biciklističkih staza, krasni nadzorni centar u prekograničnoj suradnji sa našim bratskim gradom Mohačem. Nastavak aglomeracije, druga faza izgradnje pročistača voda te odvodnja u prigradskim naseljima Šumarina, Šećerana i Branje Vrh važni su investicijski zahvati planirani za iduću godinu. I to nije sve. Hvale vrijedan projekt etnološki centar, odnosno kuću Baranjske baštine koju radimo u suradnji sa suradnik na projektu je turistička zajednica Belog Manastira, projekt vredan gotovo 9 milijuna kuna koji će ipak na neki način podići naše turističke potencijale. Grad Beli Manastir kao i cijelu Baranju muči velika nezaposlenost, ali gradonačelnik ipak optimistično gleda u 2015. Poruka mojim sugrađanima, gledajte u budućnost, mislimo, svi smo uvjereni da će ona ipak biti bolja i izglednija kako za Hrvatsku, tako i za naš mali, lijepi, srednjoevropski gradić. Prije 10 dana Beli Manastir je u žižu zanimanja hrvatske javnosti stigao po žalosnoj činjenici kako deseci djece u osnovnoj školi doktora Franje Tuđmana gladuju, jer njihovi socijalno ugroženi roditelji ne mogu platiti školsku kuhinju. Predsjednik Republike o tome kaže... Da li ćete posjetiti osnovnu školu doktora Franje Tuđmana gdje su djeca... Ne znam je li u programu, ne danas, nije u programu. Ne. Koli ne razgovarali možda? Pa svako je negdje bio. Kulturni, zabavni i gastronomski sadržaj samo su dio višednevnog bogatog programa obilježavanja Dana Belog Manastira koji će trajati do 16. studenog. Sveti Martin zaštitnik je grada Belog Manastira, pa se u okviru obilježavanja Dana grada već po tradiciji na Središnjem gradskom trgu Slobode organizira uprizorenje legende o Svetom Martinu. Martin je i prilika za predstavljanje bogate tradicijske i gastronomske ponude Baranje. Sveti Martin vjekovni je zaštitnik grada Belog Manastira i njegovih žitelja, pa se nalazi na službenom grbu jedinog baranjskog grada. Krpa u njegovoj lijevoj ruci dio je legende o prosjeku koji simbolizira milosrđe, dobrotu i poštenje, vrline koje bi trebale krasiti svakog čovjeka. Sveti Martin stoji na kuli u vojničkoj odori u stavu mira i nuđenja milosrđa, ali i u stavu obrane na tradicionalnoj obrambenoj kuli Baranje. Martin je i stari mađarski običaj, jer Sveti je Martin rođen u mađarskom Sombahthelju. Oživljavanje legende o Svetom Martinu, to je manifestacija jedinstvena u cijeloj Europi, to je zabilježeno u muzeju Svetog Martina u Sombahthelju, gdje konjanik, dakle naš jedan član obučan u konjanika, dolazi i podijeli svoj plašt sa prosjakom, što je prema legendi prije 1617 godina učinio i Sveti Martin, kojim se nakon toga u snu ukazao sam Bog, jer je taj prosjak bio sam Bog i on je učinio dobro djelo Bogu. Legenda kaže da je Martin nakon toga ostavio vojsku, postao je svećenik i nakon toga je biskup i umrao je šireći katoličku vjeru. U čemu se udjelujete? Malo u toj manifestaciji da se i mi pokažemo da imamo konje i da je to eto i kod nas u Baranji lijepo. Ovo prvi puta da ste ovdje na ovom danu grada? Prvi puta. Kako vam se čini? Lijepo. Mi smo sad prve godine došli u pratnju i od sad ćemo svake godine i doći u pratnju, a mi držimo konje i volimo te običaje, stare običaje. Neku udrugu u konjogojsku ili? Imamo u Baranji, imamo konjogojsku udrugu Slavonija i Baranja, sjedište u Branjenom Vrhu i članovi smo tamo i idemo na sve takmičenje i držimo puno konja. Na Martinje se u Baranji štuje i običaj prevođenja mošta u mlado vino, odnosno krštenje vina. Prava je to prilika i za predstavljanje bogate gastro ponude. Sve počinje s pravom začinskom paprikom, a završava s fiš paprikašem, čobancem ili pikantnim baranjskim kulenom. Ovo je tradicionalna proizvodnja začinske paprike. Čista paprika, bez peteljki, sušena na starinski način i garantirana kvaliteta. Bavim se proizvodnjom baranjskog domaćeg kulena, slanine, šunke i kobasice. Za Beli Manastir, dan grada, broj 1, zaštitnik, Sveti Martin je zaštitnik vina i vinograda i tu dolazim svake godine na taj blagdan.
u Beli Manastir na trgu. Dan grada Belog Manastira obilježavaće se sve do kraja ovog tjedna, pa još stignete doći i okusiti sve gurmanske ili duhovno-kulturne znamenitosti Baranje. Vraćamo se u Osijek. Tvrtka Cesting, zadužena za održavanje cesta na području Osječko-baranjske županije, predstavila je program zimskog održavanja prometnica. Ove godine došlo je do izmjene pravilnika o zimskom održavanju cesta, ali napominju kako to neće utjecati na kvalitetu čišćenja prometnica. Također, ovom su prigodom iz Cestinga zamolili i za smanjenje pritiska prema zimskoj službi, s obzirom na česta nerealna očekivanja medija i građana, kažu. Ove godine izmijenjen je pravilnik o zimskom održavanju cesta, a to znači da će ceste prve kategorije održavanja, dakle autoceste i brze ceste, biti prohodne od 0 do 24 sata uz maksimalnu visinu snijega do 10 cm. Ceste druge kategorije, kojih je najveći broj, moraju biti prohodne od 5 sati ujutro do 22 sata, a dopuštena visina snijega također iznosi 10 cm. Intencija zakonodavca koji je taj pravilnik donio ove godine je da se ta percepcija javnosti smanji, jer su veliki troškovi, dakle to je čisto trošak koji se mora, dakle, da bi se cesta očistila, podnijeti, ali i to da se ta odgovornost podijeli ne samo, dakle, na nas koji smo izvođači radova, nego i za sve ostale korisnike javnih cesta koji prometuju u zimskom razdoblju. Ove izmjene neće utjecati na kvalitetu čišćenja, kažu u Cestingu, napominjući kako je broj vozila za čišćenje povećan u odnosu na prošlu godinu. Jednu visoko učinkovitu frezu radnog zahvata od 2,6 metara, tu je ona, tu ova prva odmah iza nas. Zatim smo uzeli još, dakle, 8 novih plugova, radne širine 3,2 metra i vidjeli ste ovaj naš kombi ovdje, koji ovdje, dakle, ima ovaj promjenljivi displej koji će također doprinijeti razini sigurnosti. Ukupan iznos koji je uložen u novu zimsku opremu je oko 1 000 000 kuna. Inače, tvrtka Cesting održava ukupno 1380 km cesta na području Osječko-baranjske županije. Pripremljeno je 41 vozilo, specijalno opremljeno sa plugom i sa posipačem silosnim, zatim 6 utovarnih strojeva koji utovaraju, dakle, ova posipala u spremnike tih silosnih posipača i još 2 dodatnog gredera. U ovom trenutku mi na našem skladištu imamo preko 2000 tona soli, preko 80 kubika ove kamene sitneži i 20 tona kalciklorida. Koncesionar je apelirao na vozače i ostale sudionike u prometu da se ponašaju sukladno uvjetima na cesti, ali i da ne stvaraju dodatni pritisak zimske službi koja radi s maksimalnim angažmanom. Očekuje se od nas da cesta mora u svakom trenutku biti crna i suha. To je jednostavno nemoguće. Prvo zato što ne pada crni snijeg, nego bijeli, a svako naše vozilo ima određeni radijus kretanja od prosječno 25 km na državnim cestama do negdje oko 50 km na županijskim i lokalnim cestama. Nadamo se kako će problemi izazvani vremenskim nepogodama biti svedeni na minimalnu mjeru, bilo zbog blage zime ili dobre pripremljenosti zimske službe. Rukometaši našičkog Nexa poraženi su i u drugom ovosezonskom susretu regionalne SEHA lige protiv momčadi Prvo plinarsko društvo Zagreb. Nakon što su na otvaranju novog izdanja SEHA lige Našičani poraženi rezultatom 19:35, sada su na gostovanju u Zagrebu pružili puno veći otpor višestrukom hrvatskom prvaku. Na odmor se otišlo s minimalnom prednošću Zagrebčana, 16:15. Našičani su ozbiljno prijetili u nastavku susreta odigranom u dvorani Kutija Šibica, koji je okončan pobjedom Zagrebaša 32-29. U momčadi Nexa najučinkovitiji su bili turski internacionalac Celebi s 5 te Nujić sa 4 postignuta pogotka. U nastavku SEHA lige Našičani će u subotu 15. studenog ugostiti borac iz Banja Luke u osječkoj dvorani Gradski vrt. Sutra nas očekuje promjenjivo do pretežno oblačno vrijeme s mjestimičnom kišom u većem dijelu zemlje, pri čemu meteorolozi ističu da će u istočnoj Slavoniji uglavnom biti bez oborina. Puhat će slab do umjeren sjeveroistočni vjetar. Temperatura zraka u unutrašnjosti u svakodnevnom je laganom padu. Kretat će se sutra uglavnom od 8 do 13. U istočnim predjelima bit će malo viša, a na Jadranu od 13 do 18 stupnjeva Celzijevih. Poštovani gledatelji, toliko od nas. Hvala za pozornost. Doviđenja.